Imamo prvog predsjednika predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine, gospodina Aliju Izetbegovića. On se nalazi u kliničkom centru Koševo. Da li se čujemo, gospodine predsjedniče? Pa evo, ja selam se Senades i selam i dobar večer tebi tvojim gledalcima i neke ponovo mnogo uspjeha na ovom novom poslu. Selam predsjedniče, hvala i čitamo saopštenje ljekarskog konzilija o vašem zdravstvenom stanju. Kako se vi osjećate? Pa ja lično se osjećam bolje nego što oni izvještaji kažu, ali vjerovatno je osjećanje vara, izvještaji su tačni, po svoj priči su tačni. Stanje je dosta teško, ali da se može. Bio sam u jednom komadu, 50 godina, potpuno zdrav čovjek. Došlo vrijeme da se bude bolestan. Da. Visoki predstavnik PDS Down vam je u nekoliko navrata dolazio u posjetu. Sasvim je izvjesno da je od vas tražio podršku za svoje akcije. Pa nije baš nekoliko puta, dolazio je 2 puta. Ja sam učinio što sam mislio da mogu da uradim. Mislim da sam učinio korisnu stvar i kažem da ne znam koliko bih mogao naglasiti dovoljno koliko je važno da uđemo u partnerstvo, da ispunimo uvjete. Naravno, tek se tad u uvjetima radi. Ja. Ali mislim kad se ispune uvjeti, mi smo ušli u partnerstvo na mir, vjerovatno, negdje kroz 2-4 mjeseca dana. Beskrajno je važno za Bosnu i Hercegovinu, jer još uvijek neki upitnik se nalazi, izlika nema. Gospodine Izetbegoviću, da li su vam ove posjete naporne? Pa jedna je bila naporna, recimo, ove druge nisu, obrazujem se ljudima da dođu. Da. Velika imena. Značajni ljudi su vas posjetili, predsjednik Clinton, vaš prijatelj Predrag Matvejević, vaš prijatelj Abdullah Sidran, mnogi znameniti Bosanci i Hercegovci, Bošnjaci, Srbi i Hrvati. O čemu ste razgovarali sa Billom Clintonom? Prije svega, ja bih dodao ovim svim imenima i Petra Anđelića koji me je danas posjetio, koji me jako obradovoljstvom posjetom. A što se tiče ovoga razgovora sa predsjednikom Clintonu, to je jedan kratka posjeta. Jedno je sigurno, nismo govorili o politici ništa. Ja sam iskoristio priliku da mu zahvalim za ono što je učinio za Bosnu, jako je mnogo učinio i naročito sam mu zahvalio za to što je pristuo taj dan u Srebrenici. Ne znam to će istorija odrediti, ali po mojoj ocjeni Clinton je veliki predsjednik i veliki čovjek. On je ono lijepo lice Amerike. Predsjedniče, čuli smo da baš niste disciplinovan pacijent. To su nam javili dopisnici iz bolnice, malo su vas tužili da odbijate hranu. Ne, od nečeg drugog odgleda sigurno neću. Pa neke stvari, mlijeko i puru, recimo, rado jedem puru i ponekad mislim na onu pjesmu Hvala puri, ona me je održala. Ako me nešto održi, to će biti ta pura. Drugo, jedem iz neke discipline, nema baš nekog apetita, što je sasvim normalno u ovakvoj situaciji. Gospodine predsjedniče, većinu razgovora za Dnevnik uradio sam s vama baš ovako telefonom u potpuno vanrednim situacijama. Javili ste se u Dnevnik kad je počeo rat iz svog stana, iz predsjedništva Bosne i Hercegovine. Javili ste se telefonom u Dnevnik onog 2. maja 1992. godine kad vas je Jugoslovenska armija odvela u svoj štab u Lukavicu i tako dalje. Evo i večeras vanredno telefonom. Sudbina. Vjerujem da ćemo se ako Bog da vidjeti u studiju. Da, po svojoj prilici ništa nije slučajno, tako se to mora događati. Mi smo, hvala Bogu, opstali, Bosna i Hercegovina je opstala, to je bitna stvar, a što se tiče viđenja u vašem studiju, nisam baš siguran da ćemo se vidjeti, ali ono što kaže neka pjesma, ali to više nije ni važno, ne znam da znate tu pjesmu, čiji se svaka strofa završavala, jedna lijepa pjesma, ali to više nije ni važno. Jesam, gospodine predsjedniče, ali prije odlaska u bolnicu niste se oglašavali previše, odnosno nikako u javnosti, tek s nekoliko demanti. Mnogi građani naše zemlje od vas očekuju da im se obratite. Šta bi odabrao u ovoj prilici? Da? Naime, mislim da je bitna stvar
da Bosna opstane, a kako će opstati? Trebamo da ostanu Srbi, Hrvati, Bošnjaci, ali da budu Bosanci pri tome. To je po mom mišljenju bitna stvar za opstanak Bosne. Naravno, poručio bi još i to da nema osvete, ima pravde, neka traže pravdu, neka ne traže osvetu niko, jer osveta pokreće jedan lanac zla kome nema kraja. I to bi bilo uglavnom, uz to što bi možda mogao dodati, to je neka ne zaboravljaju prošlost, ali neka ne žive u prošlosti, neka budu okrenuti u budućnosti. To bi bile moje poruke, a vladi htio bi da prenesem da nas više da je politika zaoštreni. Mislim da smo ih uglavnom riješili, socijalni nas problemi čekaju, neka pripaze malo penzionere i radnike, neka uvedu neku progresivne, neke poreze na visoke plate, jer nije pošteno da neko zarađuje za dan jednu penziju. To je nepošteno, tako ne može Bosna opstati. Neka tu urade nešto i kada bih bio na vlasti, kad me se pitalo, uveo bi progresivne poreze na visoke plate i prebacio u penzijske fondove. Gospodine Izetbegoviću, ne bismo vas više zamarali. Hvala vam lijepa, želimo vam brzo ozdravljenje. Hvala, Felici, želim tebi i tvojim saradnicima puno uspjeha na ovom poslu. Neće ti biti teško, imaš jedan odličan saradnički kolektiv. A birao sam mlade ljude, gospodine predsjedniče. Hvala vam lijepa. Poštovani gledalci, bio je to prvi predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine, počasni predsjednik Stranke demokratske akcije, gospodin Alija Izetbegović, uživo u prvoj emisiji Centralnog dnevnika neovisne televizije Hayat, neovisnih, lokalnih, privatnih, televizijskih radiostanica Bosne i Hercegovine. Da se ne smije, mislio sam nema ko da sluša, ima kako nema sluša moja duša. Mislio sam nema ko da sluša, ima kako nema čuje moja duša. Ne bi sjala ovako jako, ova naša lijepa Avlija, ja bi sjela